Dakle, čovjeka koji treba već biti predmet istrage. Šta je s tim? Hoće mi ponovno lekcije dijeli državna odvjetnica, koja je na to mjesto došla 5 minuta prije parlamentarnih izbora 2020. godine na najpokvareniji mogući način. Tako da ako izgubim izbore, bavite se vi s njom, ako dobijem, vjerna mi je do groba. Ja vršim pritisak prema njezinim riječima od petka na nju. Pa to je osoba koja se prijavila na dužnost državne odvjetnice tako da je napisala u kurikulumu da je otac bio na križnom putu. Pa to je ispod svake razine. Moj djed je bio u Gradiški 2 godine nakon rata, kao državni neprijatelj. Običan ono bravar iz Ličkog Vešća. I šta sad, to sam trebao pisati u životopisu. Ili to da su mi partizani zarobili baku 45. pa je sreća opuštena. To se piše u životopisu, to je Hrvatska državna odvjetnica. Ali vi vršite pritisak, to ste sami priznali. Apsolutno, ali ja ne zovem tajno. Ja nisam izabrao i ne mogu je smijeniti. I to je ogromna razlika. Da, to se zove pritisak prema organizaciji koja ima ogromnu moć, koja ljudima živote uništava, koja nikome ne odgovara, nitko je ne propitkuje, nitko ih ne može kazniti, osim Plenkovića koji može pod određenim okolnostima smijeniti u Saboru, dakle kome je pasija odana? Njemu. Meni. Pa meni šelje, mislim, meni, dakle, mi nismo isto, mene je biro hrvatski politički narod. Nije odabro Plenković. I kako radi svoj posao? Šta je sa optužnicom u slučaju Janaf protiv onog Dragana Kovačevića? Kad je to bilo? Ona je već pola godine bila državna odvjetnica, upropastili su sve dokaze. Jer sam o tome tada govorio. To je banalan slučaj. Dakle, ljudi čekaju skoro 2 godine da bi bili optuženi ili oslobođeni. Hoćete druge primjere. Tražila je ostavku svoje šefice USKOK-a. Ovo je pokazala srednji prst. I dalje rade zajedno. To normalno. Imate povjerenje u takvu organizaciju. I šta sad? Banožić je uletio u nekakav ono kazneno-pravni happy hour, kad se može pit besplatno. Dakle, sad možeš krast, ali prije tebe je, s obzirom da je već nekoliko ministara palo, jer su sami pali, sad se tebe ne dira. Gdje je istraga protiv Banožića? Dok mi razgovaramo, taj čovjek i dalje maltretira generale, vrši mobbing, ponovno zasipa načelnika glavnog stožera u Plenkovićevo ime, jer nikog drugog ne mogu držati odgovornim. On je dvorska luda. Ponovno maltretira admirala Hranja, dakle, kao da nije dobio nalaz inspekcije ministarstva koju je zlorabio, ali nije dobio ono što je očekivao od nje. Tamo mu piše da sve što se radi, radi se po zakonu i prema Hrvatskom ustavu, prema kojem je predsjednik vrhovni zapovjednik, a ne ponavljač iz zadnje klupe u Vinkovačkoj gimnaziji. Sorry, Vinkovčani. To je to. Imamo ozbiljne probleme. Vi me pitate, hoćemo se dogovoriti. Evo, sad čujem da proslavu dana antifašizma u Brezovici, pretpostavljam da sam dobro čuo, da se planira organizirati u Lisinskom, a ne u Brezovičkoj šumi. Zato jer Plenkoviću to ne odgovara. Valjda se bolje osjeća u Lisinskom. Ne podnosi vrućinu, šta znači. Ili zviždanje.